Poštovani gledatelji, dobra vam večer i dobrodošli u emisiju Loto 6. Prije samog izvlačenja pogledat ćemo iznose za koje igramo večeras. U ovom osmom kolu igramo za jackpot u iznosu od 2.246.477,22 kuna. A u igri Joker jackpot iznosi 692.816,40 kuna. Igrajte vi Joker jer su dobici 2,5 puta veći. Pogledajmo koji su to brojevi izvučeni večeras. 0, 9, 0, 8, 3, 5. Dobitna kombinacija u igri Joker glasi 0, 9, 0, 8, 3, 5. Crobet natjecanje bliži se kraju. Sudjeluj i pogodi najveći koeficijent. Osvojiti možeš tablet, mobitel ili bonus. Više na Lutrija.hr, sretno svim igračima. Evo nam i prvog broja večeras. 13. 7. 35. 33. 30. 45. Sada čekamo još dopunski broj. I večerašnji dopunski broj je 14. Dobitna kombinacija ovog kola glasi 7, 13, 30, 33, 35, 45. Dopunski broj je broj 14. Vrijeme je za poruke Hrvatske lutrije. Velike stvari postaju još veće. Uz Eurojackpot sada možeš odigrati i Joker broj i povećati svoje šanse za dobitak. Lutrija, dodir sreće. Sanjaš o velikoj pobjedi? Sudjeluj u nagradnom natjecanju Crobeta. Odigraj sportsko klađenje, pogodi najveći koeficijent i osvoji mobitel, tablet ili bonus. Crobet, sve je u igri. Ponekad, jedan prst je sve što vam treba. Pokaži svima sretni prst i uživaj u najjačim bonusima. Crocasino. Poštovani gledatelji, slijede dobici ovog kola. U ovom kolu jackpot u igri Joker nije pogođen. Kao ni šestica ni 5 plus 1, ali zato su tu drugi vrijedni dobici. Čestitke svim sretnim dobitnicima, evo što nas očekuje u sljedećem kolu. U idućem kolu igri Joker igramo za jackpot od 800.000 kuna, a šestica je 2.300.000 kuna. Sutra je petak i dan za velike stvari. Odigra Euro jackpot za čak 75 milijuna kuna. Sretno svim igračima, hvala što ste bili uz nas i do sljedećeg susreta, lijep pozdrav. Poštovani gledatelji, u osmom kolu Lota 6 izvučena je sljedeća dobitna kombinacija. 7, 13, 30, 33, 35, 45. Dopunski broj je 14. U sljedećem kolu igri Joker igramo za jackpot od 800.000 kuna, a šestica je 2.300.000 kuna. Čestitke sretnim dobitnicima. Do sljedećeg susreta, lijep pozdrav!